Za početak ove tiskovne bi samo par aktualnih stvari prošao. Kao što vidimo, u nekim susjednim zemljama se vojni rok, obvezni vojni rok se postavlja kao pitanje legitimno i mislim da mi kao država isto trebamo oko toga početi razmišljati, a za početak bilo koje priče. Mi kao Domovinski pokret smo predlagali osnivanje nacionalne garde i nekakvih pitanja kroz već dugi niz godina, ali za početak bi s ovog mjesta zatražio od ministra Fuchsa i Janušića da sjednu i da pokušaju barem u program srednjoškolski staviti predmet neke kratke obuke i to je nešto što se vrlo brzo može staviti na dnevni red i može biti funkcionalno za početak da barem znaju nekakve ostave. Mi ne smijemo dozvoliti u slučaju nekakve ratne ugroze da naša djeca budu topovsko meso. Nemojte zaboraviti da između rata u Ukrajini i Hrvatske je samo jedna zemlja, znači Mađarska graniči sa Ukrajinom, a Hrvatska graniči sa Mađarskom. Drugo aktualno pitanje koje bi isto ovdje, čisto stav Domovinskog pokreta u vezi glavnog državnog odvjetnika, mi nećemo podržati jednog glavnog kandidata iz razloga što ovi kandidati koji dolaze iz kuće, iz DORH-a, su nastavak politike koja je DORH-a koju mi ne podržavamo. A što se tiče gospodina Turudića, mislim da on preblizak HDZ-u i da kao takav, da to nije primjereno da on bude glavni državni odvjetnik. Način izbora glavnog državnog odvjetnika dovodi u pitanje koliko je ta neka trodioba vlasti uopće na snazi. Ja se slažem da u Europi je taj način manje više svuda isti, ali mi bi isto morali razmisliti o tome da ne znam, treba možda promijeniti način izbora državnog odvjetnika, ili da ga kolege biraju, ili suci, ili da ide na izbore, ili bilo koji drugi način. Ovo je de facto put gdje većina izglasava svog kandidata koji poslije može štititi i kanalizirati nekakve procese u njihovu korist. Treće što ću proći ovdje na ovoj tiskovnoj je, kolega Grmoja je ovdje neki dan imao tiskovnu, vidim da me spominju ovdje, svakako to sve laži, ja ću morati neku građansku parnicu potegnuti oko toga, ja nisam vlasnik za jedan televizije, to su vrlo jasni podaci koji se mogu vidjeti, tako da to nemam oko toga šta više pričati, morat ću pokrenuti neku parnicu, ali to već on opetovano, to tvrdi nešto što je samo po sebi, što bilo ko može uvidom u papire vidjeti je li to istina ili nije. Gospodin rekao da je otkrio mega aferu. Evo za početak samo da mu kažem da ako je 8 mjeseci, kao što ispada da je znao za tu mega aferu, što gospodin Vlahović, još neke kolege znaju za to, što je u ostalom javni podatak, jer to je bilo u emisijama, ja ga podsjećam da onaj ko zna za kazneno djelo, ko što nam tvrdi da je to kazneno djelo i šuti 8 mjeseci, da je to isto kazneno djelo. Ali ajmo samo malo u srž tog problema. Kaže, Fortenova je ponovo jedna od glavnih tema, ali ja bi se vratio malo na početak te priče. Vidimo mi uopće kako je nastala ta afera Fortenove. Mega afera cijele te priče je Borg, odnosno način na koji se krenulo u rješavanje problema Agrokora. Pritom ja ovdje neću biti populista kao kolega iz Mosta i neću ni jedne sekunde stati u obranu Ivice Todorića i naštetiti Hrvatskoj državi u njegovoj tužbi u Vašingtonu. Napominjem da je u toj tužbi u Vašingtonu jedna od glavnih ključnih činjenica koju Todorić koristi da se politika miješala u slučaj tog bivšeg Agrokora, današnje Fortenove, je ta da je kaznenu prijavu protiv njega digao Božo Petrov, ali ne Božo Petrov kao Božo Petrov, nego Božo Petrov, predsjednik Sabora. To vam je taj način politike kako oni vide politiku. On ne shvaća da on kao predsjednik Sabora je podigao kaznenu prijavu. Isto tako je ovdje prije 60 dana rekao da je greška što se išao u kazneni proces protiv Todorića. Mislim, ja ne mogu vjerovati. Pa mislim, oni u tom slučaju trebaju se sakriti u neku rupu i šutiti. On je digao kaznenu prijavu i tu tvrdi da je to greška što je dignuta kaznena prijava. Ja znam kako je Agrokor prijašnji poslovao. Ja sam dobavljač dugogodišnji Agrokora. Meni isto ostao dužan. Nekad sam ga bio i osiguravao svoja potraživanja i to su bili dugovi po 180, 360 dana i on je sam odgovoran za to što se dogodilo. To da je njega neko izvarao, to nije točno. Odgovornost u tom cijelom slučaju je na Andreju Plenkoviću i načinu pokretanja izvanredne uprave, koji je najviše odgovoran za odabir izvanrednog povjerenika tadašnjeg Agrokora Ante Ramljaka.
No ono što se malo i u javnosti zna, a evo ja ću ovdje postaviti javno, Ante Ramljak nije bio samo kandidat Andreja Plenkovića. Njega je za izvanrednog povjerenika predložio Božo Petrov, tadašnji predsjednik stranke Mosta i predsjednik Hrvatskog sabora. Tad je Most bio dijelom HDZ-ove vlade 2 puta. Most je glasao za Lex Agrokor, gospodin Grmoja isto, njegova rukica bila u zraku, ali je cijela ta Božo Petrova uloga u to svemu je puno veća nego što se zna u javnosti. Most je imao svoje ljude u grupi Borg, minimalno 2. 2 osobe koje su bile na tome. U ostalom Božo Petrov je javno to govorio, da su do kasno sjedili u sastancima u vladi, naručivali pice i tako dalje. Božo Petrov se tajno nalazio s Ramljakom u Dugopolju, prije nego što je bio imenovan, a u tom trenutku se nije još znalo ko će biti povjerenik. Njega je predložila Marica Vidaković u to vrijeme. Marica Vidaković koja ga je predložila je dolazila na sastanke, što je isto javni podatak, kod Bože Petrova 25. siječnja 2017. 2 sata. Drugi dan je došla kad je tadašnji veleposlanik Rusija Zimov dao poznati dramatični intervju da propada Agrokor i na sastanku 21. veljače ostala 4 sata. Nakon toga je sastanak Ante Ramljaka i Bože Petrova u Dugopolju. 2 dana nakon tog sastanka u Dugopolju Ante Ramljak postaje izvanredni povjerenik, a Marica Vidaković šefica privremenog vjerovničkog vijeća. Ja se slažem tu s Grmojom da je politička odgovornost na Andreju Plenkoviću, jer on je bio taj predsjednik vlade koji je to izglasao, ta teza mu stoji, ali da ne postoji politička odgovornost Mosta. Izvanredni povjerenik tada Agrokora je bio Ante Ramljak kojega je doveo osobno Božo Petrov. Tako da, tom logikom kako oni govore o političkoj odgovornosti, oni su glasali za Lex Agrokor, doveli su povjerenika, izglasali predsjednicu privremenog vjerovničkog vijeća i doveli do ove situacije koje oni sada govore da je velika mega afera. Ali to je u srži svih tih problema je taj nastanak cijele te priče. Evo s ovog mjesta ja pozivam Petrova, ne Grmoju, nego Petrova. Je li Ante Ramljak bio njegov kandidat za izvanrednog povjerenika, je li se tajno nalazio s njim u Dugopolju? Nego odgovori javno. Znači, Most je 2 puta doveo HDZ na vlast, Most je donio sve ključne odluke oko Agrokora, Most je doveo Antu Ramljaka i sad Most se pravi kao da oni ne znaju ništa, kao da je to nekakva afera o kojoj nemaju pojma. Znači, postoji politička odgovornost u slučaju Agrokora, tu se slažem, ali tu političku odgovornost dijele na ravne časti HDZ i Most. Evo, toliko o tome. Ako imate pitanja, tu sam za sva pitanja. Možete li malo pojasniti ovu ideju o novom predmetu u školama koju ste spomenuli na samom početku vezano za vojnu pripremu ili kako da to nazove? I možda primjer, neki ste druge zemlje razmišljaju o vojnoj obuci, koje su? Pa gledajte, Srbija prije 7 dana je donijela njihov načelnik štaba, kako se već to zove, je dao prijedlog vladi, kod njih to ne ide sigurno bez suglasnosti, da se uvodi obvezni vojni rok 4 mjeseca. Tako da, s druge strane, mi imamo jučerašnju proslavu takozvane Republike Srpske, gdje je Orban podržao gospodina Dodika. Isto tako ja napominjem ponovo pojačuje, izgleda jedini sam ja koji je to pričao u ovoj državi, da je Viktor Orban proglasio Republiku Srpsku počasnim susjedom Mađarske. Ja ne znam, ali vi shvaćate o čemu mi pričamo. Pa jel imate, ako imate ženu i u braku ste, nemate počasnu ženu, ali imate ili nemate ženu. Kako može biti počasni susjed? To je oksimoron, mislim, ili ste susjed ili niste susjed. Šta to znači uopće? Ja ne mogu vjerati da naše ministarstvo vanjskih poslova uopće nije reagiralo na to. Ne može, ne postoji između Mađarske i Republike Srpske je Hrvatska. Slavonija je između te dvije. Kako se može biti počasni susjed? Šta to znači? Kakve su to aspiracije uopće na to? Što se tiče ovog drugog dijela, pa mi stariji znamo prije kako je to bilo u školama. Bio je taj neki predmet, kako se već zvao, je li to ono i DSZ ili bilo kako, ali predmet u kojem se, znači, obuka se ljudi znaju rastaviti pušku, da neke ostale stvari, nekako gađanje, nešto, neke stvari, osnovne obuke koje se mogu vrlo brzo uvesti u školski program već na godinu. Jer mi moramo znati da mi u slučaju nekakve ratne ugroze, a ovo su vremena na koja moramo biti spremni sve i svašta, ja ne prizivam ništa i dao Bog da nam nikad ne bude trebalo, ali nekakav minimum
da mi našu djecu obučemo nekim osnovnim stvarima, šta ćemo sutra pozivati djecu koja nikad nisu vidjela oružje? Svi svjesni gdje mi guramo našu djecu. Znači, prvo, to je mislim nešto najbrže, a nakon toga mislim da je nekakav 60 dana obvezni vojni rok koji bi bila neka obuka, da je to nekakav minimum koji ćemo mi morati kad tad uvesti. Mi od toga nećemo baš pobjeći. Što se tiče izbora, kada bi Domovinskog odgovarao budu izbori, kada očekujete da će biti i što je smisao da Kolakušićem imali želi sad na ovo neka suradnja konkretno? Što se tiče prvog dijela pitanja, izbori će biti kada odluči gospodin Plenković, to je njegovo pravo kako je, znamo da je nekakav krajnji rok 15. rujan. Mislim da bi to bilo neprimjereno, iz razloga što ne znam kako se u ovom mjestu rade, kako se radi kampanja, šta se ide u kupačkim gaćama na moru, a po ulicama praznim se na kontinentu ide, mislim ne vidim kako se to može biti, ali gledajući lik i djelo i način kako HDZ sve radi, kao što je i prošli put u sred korone, na početku odmah proglasio pobjedu nad koronom i odmah otišao na izbore, vjerojatno će biti datum koji njima najviše odgovara. Ja mislim da je bio primjerni rok da bude sada negdje 5., 6., 7. mjesec najkasnije, početak 7. najkasnije, ali ne mogu ja u to ulaziti i ne znam uopće, ne želim kalkulirati. Mi ćemo biti spremni u svakom slučaju. Što se tiče Mislava Kolakušića, mi pregovaramo s njim, dijelimo dosta stavova istih, kad budemo imali nešto konkretno, izaćemo pred vas i rećemo. Pregovaram bi s dosta ljudi. A ne bi sad, kad dođe vrijeme za to, bit će, ali značajnim ljudima i značajnim i nekakvim strankama i ljudima, tako da Domovinski pokret će biti spreman za izbore u svakom slučaju. A vidimo u fokusu javnosti ovih dana je napad na maloljetnike u Vukovaru, vidite kako se situacija razvija, što kažete na sve? Pa gledajte, naš predsjednik stranke gradonačelnik je osudio odmah taj incident. Ja sam pričao osobno s nekim ljudima tamo u Vukovaru, to su neki huligani koji maltretiraju tamo djecu, ja nisam znao za taj slučaj tamo, ali da neko u centru grada napadne dijete od 15 godina i premlati, mislim, ko to ne osudi, taj nije normalan. I, mislim, to je neka stvar koja se događa, stavlja to u međunacionalni kontekst, mislim da nije u redu, ili uopće nije bio međunacionalni sukob, ali da treba apsolutno osuditi takvo huliganstvo, ko prebije dijete da mora završiti u bolnici sa rebrima, ja najoštrije osuđujem, evo, bilo ko da je u pitanju. Pa gledajte, ajmo ovako pričati. Znači, šta znači biti navijač? Navijač može biti na dan utakmice, koliko se ja razumijem navijača. A ovo van utakmice, kad nisi, pa ne može bilo koga eskulpirati činjenica da on navija za Dinamo, Hajduk, Rijeku ili Osijek, pa onda ima pravo nekoga pretući. To nije uopće teza koja, to su huligani s imenom i prezimom, kakvi navijači? To je nešto što treba osuditi, to je apsolutno bilo da se radi o bilo kome. Da li je navijač ili Bad Blue Boysa, Torcide, Armade, Kohorte, bilo koga, to se ne smije događati. Pa neće, ja ću ispuniti svoju karticu vrlo precizno i bit će sve jasno. A što se tiče Grlića Radmana, očito čovjek ima puno posla, ko što vidimo da su to velebni uspjesi naše vanjske politike, pa onda malo sam ciničan sada, ali način kako on to radi i kako se kadrovira i koliko veleposlanstava čekaju ljudi na mjesta, i taj nedogovor Banskih dvora i Pantovčaka, mislim da je to katastrofa. Da je to nešto što potapa ovu državu, mislim da je neodgovornost obostrana više na strani gospodina Plenkovića, koji ne želi uopće pričati sa Milanovićem, a jasno je ko dan da moraju su potpisati. Mislim, način da on njemu pošalje popis koji on želi i kaže da ovaj potpiše, to znamo da nikad nije bilo. I postoje pregovori kad se moraju saglasiti oko nekih lista. Mislite li da je Ivan Turudić dobio lik HDZ-a da se javlja javni poziv? Pa vjerovatno. Vjerovatno je dobio mig, ne znam, nemam nikakve informacije da bi mogu se reći je ili nije, ali doduše, gospodin Tudorić se javljao na sve do sad, i za predsjednika Vrhovnog suda, i predsjednika Visokog kaznenog, i ne znam čega, predsjednika Županijskog, tako da ne bi se iznenadio da nije dobio mig, ali javio se. Jeste li čuli za izjavu premijera Plenkovića o tome da televizija N1 u Hrvatskoj radi polulegalno? Čuo je, kad sam išao ovdje sam pogledao, mislim kako, N1 nema koncesiju, ali N1 je način kako funkcionira, naravno da je po zakonu. Može li si premijer jedne
Pa mislim da je neprimjerena izjava. Mislim, njegov način komunikacije prema novinarima ovih zadnjih 2 mjeseca pokazuje jednu veliku nervozu i takav način sa pozicije premijera nije primjeren. To je sigurno. Mislim, mi se možemo slagati ili ne slagati, ali ne može se tako komunicirati s novinarima. Pa, od anketa koje dolaze u središte HDZ-a, koje su sve poraznije i poraznije. Ispod pih 55 koje on govori da nije istina. I nije istina 55, puno je manje.